Dobrodošli u 240 sekundi i 24 sata. Krizne stožere i pojačane smjene od zagrebačkih bolnica zatražilo je Ministarstvo zdravstva zbog pružanja pomoći posjetiteljima Thompsonovog koncerta 5. srpnja koji će trebati bolničku skrb. Pored hipodroma će biti i stacionar s 200 kreveta u kojem će raditi bolnički liječnici i medicinsko osoblje koji se dobrovoljno jave iz svih zagrebačkih bolnica. Biće pojačan i angažman hitne medicinske službe, a dežurat će i helikopter MUP-a opremljen medicinskom opremom. Sve informacije za posjetitelje mogu se naći na posebnoj aplikaciji. Organizatori savjetuju dolazak u grad nekoliko dana ranije, da od parkinga nema ništa, te da na hipodrom dođu 6 sati prije i to pješice. Bitna informacija je i da nema plaćanja gotovinom. Propala konstituirajuća sjednica Splitskog gradskog vijeća, gradonačelnik Šuta nema većinu, sve ovisi o vijećniku Mosta Kelamu, Kerum želi nove izbore. 16 sekundi za 16 metaka trebalo je Matej M. ubojici para u Markuševcu. Policija još utvrđuje s kojim oružjem se ubijeni. Nastavljena međusobna razmjena projektila između Irana i Izraela. Stižu reakcije na Trumpova 2 tjedna koja je dao za diplomaciju prije odluke o napadu na Teheran. 400.000 građana nema izabranog liječnika, tvrde Hrvatsko društvo za primarnu zdravstvenu zaštitu i Hrvatska udruga ugovornih ordinacija. Pozivaju ih da zbog toga tuže HZZO. 3 godine vlada radi platformu za prijavu korupcije. Kažu da je to zbog sporosti države, a ne izvođača Vinka Kojundžića, bivšeg Beroševog prijatelja, kojem će za to platiti 385.000 eura. Neviđene snimke susreta sa sunarodnjacima u Zagrebu objavio na svom X-u indijski premijer Narendra Modi. Pokazao je i one sa susreta s državnim vrhom. Čak 96.380 eura kazna je Dubrovačkog komunalnog redarstva taksi tvrtki. Razlog 61 neovlašteni ulazak vozila u zonu posebnog prometnog režima. Operom je sinoć otvoren Zagreb Classic na kojem do 2. srpnja građani besplatno mogu uživati u glazbi pod zvijezdama. Gita Hajdar glavna je zvijezda Srama u kojem glumi Noru Klarić-Selem. Kći pjevačice Maje Vučić i glumca Igora Hajdar-Hodžića s 9 godina je počela u Zvijezdicama. Siguran sam da je glumcu bilo gore nego meni, rekao je Bruce Springsteen o posjetu setu biografskog filma u kojem ga glumi Jeremy Allen White. Legendarni glumac Steve Buscemi nakon Slanog sutra stiže u Split, bit će na zatvaranju 18. festivala mediteranskog filma. Vjerojatno puno toga treba promijeniti, rekao na službenom predstavljanju novi trener Hajduka Gonzalo Garcia. Na prozivci 21 igrač, pripreme do 27. lipnja u Splitu, a onda Bigli putuju na Bled. Za Matkovića Dinamo nudi 2 milijuna i veznjaka, put Osijeka išao bi Luka Vrbančić. Padel sve popularniji i u Hrvatskoj. U Savezu kažu da žele profesionalca u sportu koji će 2032. biti na olimpijskim igrama. O detaljima dvostrukog ubojstva u zagrebačkom Markuševcu ponovno s Laurom Šiprak. Laura, što su još nepoznanice za policiju u ovom slučaju? Najveća nepoznanica i najbitnija stvar su rezultati balističkog istraživanja kako bi se znalo s čime su točno Andreja i Marijan ubijeni. A motiv? Motiv je još uvijek velika nepoznanica, no kako kažu stručnjaci, nitko od počinitelja ne mora progovoriti da bi se on saznao. A što je s eventualnim naručiteljem onda ubojstva? To je sada hipoteza oko koje, koliko čujemo, policija u nju vjeruje, no još uvijek nema dovoljno dokaza da bi se to moglo tvrditi. Dokaže li im se krivnja? Koliko mogu dobiti? 50 godina sveukupno, znači za ovo je kazna dugotrajnog zatvora koja je u Hrvatskoj do 50 godina.